drugi i kaže mi taj čovjek prije 2 sata umra. Šta to znači? Znači da umre čovjek i umre brod. U isto vrijeme? Isto, ako reću isto vrijeme. Neobičnih i neobjašnjivih priča imaju i brodograditelji. Osim što grade nove brodove, priskaču im u pomoć kada im zatreba, zacjeljuju rane od nevremena i oluja, vraćaju im život. Tako sam jednom prilikom naišao na čovjeka koji je došao u doba noći negdje oko 11 uri da mu se potapa brod. Nije mi drugo priostalo nego da odem. Ja sam mu to opravio i pitam me koliko to košta. A ja sam mu rekao neka onda je bilo 70 dinara, šta ja znam tako. A on kaže nema, ja kažem dobro barba, nema love, nije ni važno. To ćemo onda, ja kažem ne treba ništa jer vi ste stariji čovjek pa ništa. On je otišao i tog dana, kad je u brod porinija, bacija mriže, u svom životu nije ulovio toliko ribe kao taj dan. I onda je meni donija cijeli kartil ribe i donija novac, koliko sam ja rekao, ja sam rekao da ne. Novac, kaže, nije bio bitan. Popravio je brod čovjeku koji novca nije imao, a volio je more i brod mu je bio sve. I u 9. desetljeću života nije se odvajao od njega, mora i mriža. Htio sam reći kako je to silna stvar. Kad je on pravio brod, valjda je brod osjetio da treba pomoći svome gazdi, dati mu, a onda su valjda i ribe bile tako odlučne da uskoču. To je tako, Težnja čovjeka da brodovima daje osobine živog bića vidljiva je i u pulenama. Pulene su pramčane figure koje bi se nalazile na sjecištu ovog ovdje kosnika i vrha pramčane statve. Najpoznatija pulena je hvarska zvir koja je bila na brodu koji je sudjelovao u bici kod Lempata 1571. godine. Specifičan je odnos prema pulenama u pomorstvu. Naime, pulene su se znale pokrivati kad bi brod radio neku nečasnu radnju, primjerice kad bi išao u osvajanja ili u pljačku. Da barem brod ne vidi ono što se radi, da ga poštede neugodnih situacija, jer smatrali su i brod na neki svoj način osjeća, pamti i sjeća se. Lijep primjer kako se brodu daju osobine živog bića vidljivo je u engleskom jeziku. Naime, u engleskom jeziku za sve ljude se koristi osobna zamjenica he ili she, iznimno i za kućne ljubimce. A sve ostalo je srednjeg roda, odnosno it, izuzev broda. Brod je ženskog roda i za njega se koristi osobna zamjenica she. Koliko ste vi vezani uz svoj Kajić ili Kajić uz vas? Pa ja sam vezan uz Kajić, ali Kajić uz mene. Kažu da oni su prijatelji, brodovi su kao ljudi. Brodovi su isti kao i ljudi, moru daju život svoj.